znate zašto smo bili tamo? Da kažemo da želimo da hrvatsko ime ostane na hrvatskoj zemlji. Htjeli smo pokazati da nam je stalo do toga kraja i da nema rješenja hrvatskog nacionalnog pitanja dok se ne riješi pitanje Hrvata u Bosni i Hercegovini. Za 10 mjeseci su izbori u gradu Zagrebu. Ova koalicija HSLS-a, HSS-a, Zavjeta za Hrvatsku i svih vas koji ste večeras ovdje bit će pobjednik tih izbora. Imat ćemo toliko vijećnika da bez nas neće biti nove većine u Skupštini grada Zagreba i neće biti nove vlasti u gradu Zagrebu. Ova koalicija će imati svog kandidata za gradonačelnika i taj kandidat će ući u drugi krug, a u drugom krugu je sve moguće i neka nam za kraj dragi Bog pomogne u onome što radimo i onome zašto smo se večeras ovdje okupili radi nas i naše djece. Živjeli! O, Darko! Ti se on poslikao. Bok ekipa!